Dobar dan ti želim. Do sada smo ponavljali sadržaj geometrije, a danas ćemo naučiti nešto novo, isto iz područja geometrije. Pripremi radni udžbenik, geometrijsku bilježnicu, pribor za pisanje, geometrijski pribor i ukoliko koristiš zbirku zadataka. Otvori geometrijsku bilježnicu. Nacrtaj dva međusobno ukrštena pravca. Evo. Dva međusobno ukrštena pravca kažemo da se sjeku u jednoj točki. To je točka S. Evo, uzimam. Nazovimo da je to točka S, da je ovo pravac A i da je ovo pravac B. Pitanje je sada koliko još možemo nacrtati pravaca koji se međusobno sjeku u točki S. Tako je, možemo ih nacrtati beskonačno mnogo. Idemo mi još nacrtati, ako ih može biti beskonačno mnogo, onda mi još možemo nacrtati barem dva pravca koja prolaze središtem S. Neka to bude pravac C i pravac D. Sada ćeš nacrtati dužinu AB. Evo, za to nam je potrebno ravnalo, samo ga moramo okrenuti. Što ima dužina, a pravac nema? Ima krajnje točke. Evo, sada ćemo spojiti te dvije krajnje točke. I nazvati ih, odnosno imenovati. To je neka bude točka A i točka B. Uzimamo u šestar sada duljinu dužine AB. Evo. I prenesimo recimo na pravac B. Dobili smo sada s ove strane jednu točku i s druge strane evo. Jesu li te dvije točke jednako udaljene od središta? Neka ovo bude točka C, a ovo točka D. Jesu. Dakle, dobili smo i dužinu, na primjer SD. Je li ona jednake duljine kao i dužina CS? Tako je. Je. Idemo sada prenijeti na drugi pravac. Evo. Idemo provjeriti je li nam se što pomaklo ili je to to. Evo. Prenosimo sada na recimo pravac A. Evo. I na drugu stranu. Evo. Mi ćemo šestar sa strane. Dobili smo sada točku recimo E, F. Ali isto tako dobili smo dužinu SE i SF koje su jednake duljine. I sad bismo mogli opet dužine AB prenijeti i na pravac D i na pravac C. Bili ove točke A, C, E, D, F bile jednako udaljene od točke S? Tako je. Bile bi jednako udaljene. Sad kada bih ja htjela spojiti ove točke na pravcima, čime bih to mogla učiniti? Bi li bilo prikladnije spajati ravnalom ili šestarom? Tako je, šestarom, pa idemo to učiniti. Dakle, spojit ćemo
ove točke i dobit ćemo, dobit ćemo kružnicu. Dakle, točke E, ovu točku bismo mogli nazvati G, onda ovu točku H. One su međusobno jednako udaljene od središta. To su krajnje točke. Sve su ove dužine nastale prenošenjem dužine, stoga su jednako duge kao i dužina i sve one su međusobno jednakih duljina, jer smo prenijeli ovu dužinu AB od središta S i dobili smo ove nove dužine koje su jednakih duljina, ponavljam, kao i duljina dužine AB. I ako je tome tako, onda su i ove točke jednako udaljene od središta, od sjecišta ovih pravaca. Imamo li još takvih točaka za koje vrijedi da su one jednako udaljene? Tako je. Dakle, svaka točka koja bi bila na ovoj kružnici, svaka ta točka bila bi jednako udaljena od točke S. Sad, budući da se kroz točku S, da se mogu povući može povući beskonačno mnogo pravaca, znači toliko je i točaka koji su jednako udaljeni od točke S. Evo, i sada znači dobili smo kružnicu, znači ova linija zove se kružnica, to je taj pojam koji moramo sada upamtiti i ona vam je poznata iz 3. razreda. A budući da se točka u koju smo uboli šestar nalazi u sredini, onda se ona zove središte kružnice. A ove dužine koje smo dobili od središta do kružnice, to se zovu polumjeri kružnice. I to je ono o čemu ćemo mi danas malo više govoriti. I sada otvorite svoje radne udžbenike na stranicu 84. 85. Ovaj zadatak nam je malo dulje potrajao, ali ponovili smo neke stvari i napravili smo uvod u ono što ćemo mi danas učiti. Naslov je kružnica, krug i polumjer. Prvi zadatak, redar je slučajno obrisao dio ploče koji nije trebalo obrisati. Pomozi mu dovršiti kružnice. Što nam je potrebno za to? Tako je, evo ga, stavljamo šestar u središte, sad smo rekli pojam središta, i dovršavamo ovu kružnicu. Isto to učini i sa sljedećim. Evo. I tako za svaku iduću. Samo moraš paziti da dobro namjestiš. Evo. I ovu tu posljednju malu, to možeš sam. Kaže, koji ti predmet iz geometrijskog pribora treba da dovršiš ove kružnice? Evo, upravo smo to dovršavali kojim predmetom? Šestarom, tako je. Dakle, potreban je šestar, pa ćeš lijepo onda ovdje upisati šestar. Evo, ne tako veliko kao što je meni, nego manjim slovima. Idemo dalje. Drugi zadatak. Prisjeti se iz 3. razreda razlike između kružnice i kruga. Ovo je kružnica, ovo je krug. Šestarom možemo nacrtati zakrivljeno zatvorenu crtu. Ta se crta naziva kružnica i to je ovaj primjer. Geometrijski lik koji je omeđen
dakle omeđen kružnicom, naziva se krug. Vidite da je i zatamljen, dakle kao da je osjenčan rozom bojom i on se naziva krug. Krugu pripada i kružnica i sve točke omeđene kružnicom. Dakle i one koje se nalaze izvan kružnice, ali u unutarnjem dijelu kruga, ne izvan. Do kružnice, sve što je do kružnice pripada krugu. I sad kaže zadatak: u bilježnicu nacrtaj 2 kružnice i 3 kruga. Ne zaboravi označiti njihova središta. Dakle, ovo je središte. Pa kaže, evo sad ću ja pomaknuti malo šestar, točka u koju stavljamo iglu šestara da bismo nacrtali kružnicu naziva se središte kružnice ili kruga. Evo, ovo je sada jedan pojam koji smo sada počeli koristiti, a to je središte kružnice ili kruga. Prisjeti se da smo na početku, kad smo crtali 2 međusobno ukrštena pravca, onda smo govorili o sjecištu, a ovdje govorimo o središtu. Idemo na 3. zadatak koji kaže: nacrtaj kružnicu sa središtem S kao na slici. Kružnica sa središtem S. Na kružnici istakni točku A. Evo je. Zatim spoji točke S i A. Dužinu, naravno. Dužinu SA nazivamo polumjer kružnice. Dužinu SA, polumjer kružnice. Polumjer je dužina koja spaja središte kružnice s nekom točkom na kružnici. Dakle, imamo spajanje središta s nekom točkom koja se nalazi na kružnici i to je polumjer. Izmjerimo duljinu polumjera sa slike, pa kažemo, evo, nemoj zaboraviti označavanje duljine dužine. Dakle, duljina dužine SA je, izmjeri ravnalom i dobit ćeš da je to, tako je, 15 mm. Provjeri još jednom ukoliko sam ja bila brža u pisanju nego li ti u mjerenju. Zatim nacrtaj još nekoliko polumjera i izmjeri im duljine. Što primjećuješ? Pa evo, mi možemo nacrtati, evo ovdje označiti još 2 točke, uzimamo ravnalo i spajamo. Dakle, spojimo točku S, nazovimo to točka B koja se nalazi na kružnici. Evo. Maknemo, znači neka je ovo, evo sad moram opet uzeti svoju olovku. Neka ovo bude točka B, a ovo točka C. Evo. I sad što primjećuješ? Sad kad bi uzeo ravnalo i kada bi išli mjeriti koliko iznosi duljina dužine CS i BS ili AS, onda bismo primijetili da što? Tako je, da su jednakih duljina i onda lijepo tu upišeš. Evo sad ću ja smanjiti malo. Evo. Hoću li to pisati? Da smanjim font i upišemo tu jednakih su duljina, ali opet to piše jako veliko, pa onda neću ja pisati, ali ti upiši ovdje, ne slušaju me slova, ti upiši onda jednakih su duljina. Eto. I onda kaže, evo samo da pomognem pribor, u bilježnicu nacrtaj 3 različite kružnice, na svakoj istakni po jedan polumjer kao i ovdje i izmjeri duljine tim polumjerima. Evo. I mi prelazimo sada na iduću stranicu, to je stranica 85. Idemo na 4. zadatak koji kaže nacrtaj kružnicu sa središtem
A. Nacrtaj jedan njezin polumjer. Izmjeri duljinu polumjera. Pogledajmo to na ovom primjeru. Označavamo središte u koje ćemo staviti ubosti šestar. To je točka A. Ne mora biti uvijek središte S. Evo, to je kružnica, zakrivljena zatvorena crta. Sada idemo izmjeriti duljinu polumjera, ali polumjer moramo prvo, evo, to je polumjer, polumjer, dužina koja spaja središte s nekom točkom na kružnici. Evo, mjerimo i kažemo da je polumjer duljine, dobili smo da je polumjer duljine 28 mm. Evo, točno smo vidjeli koliko je bilo na ravnalu. Evo. I sad kaže, nacrtaj krug sa središtem B. Nacrtaj jedan njegov polumjer i izmjeri duljinu polumjera. Ista stvar. Najprije ćemo označiti središte. Evo, neka to bude točka B. Neće biti ovoga puta. Evo. Sada ćemo staviti šestar u središte i nacrtati najprije kružnicu. Odmaknemo šestar, pročitajmo što dalje traži zadatak od nas. Nacrtaj jedan njegov polumjer. Evo, neka to bude crvenom bojom sada. Ne šestar, nego ravnalo. Evo. To je polumjer. Nazovimo ovu točku točka C. Evo, imamo 3 boje. Što nam kaže dalje zadatak? Izmjeri duljinu polumjera. I sada ćete uzeti ravnalo i izmjeriti koliko iznosi. Znači to iznosi 11 mm. Vama će to biti drukčije. E sad, koja je razlika između kruga i kružnice? Evo, sad ću ja to probati pomoću svog alata kojeg ja imam. To ovako napraviti. Evo, sad ću podebljati središte, je bilo središte B. Evo, dakle to je razlika između kruga i kružnice. Evo, i gotov je 4. zadatak. Idemo na 5. koji kaže, na slici je nacrtana točka S. Nacrtaj kružnicu kojoj je S središte i kojoj je duljina polumjera 19 mm. Evo, pogledajmo kako to izgleda. Morat ću malo smanjiti. Evo ga. Dakle, imamo jedan polumjer od 19 mm i imamo drugi polumjer od 24 mm. Već zaključuješ da ćemo prenositi duljinu dužine. Uzimamo šestar. Evo ga. I ovdje nam je središte kružnice. Stavljamo šestar u središte i crtamo kružnicu kojoj je duljina polumjera 19 mm i nakon toga kružnicu iz istog središta kojoj je duljina polumjera 24 mm. Imamo tu još posla jer
Sovica se pita, a imamo tu još jedan zadatak ispod toga. Iz istog središta nacrtaj još 2 kružnice. Pa uzimamo onda šestar i crtamo još 2 kružnice različitih boja da se vidi razlika, odnosno da bolje uočiš o čemu se radi. Jednu smo nacrtali manju, jednu većeg i jednu manjeg polumjera. Evo i kaže sada Sovica koliko još kružnica možemo nacrtati iz istog središta. I odgovor će glasiti možemo ih nacrtati beskonačno mnogo. Evo da vidimo hoće li me sad poslušati. Možemo ih nacrtati i ja ću smanjiti font, ali evo ga na 20. Evo. Dakle, možemo ih nacrtati beskonačno mnogo. Točka na kraju rečenice. Evo. I tu smo došli do kraja. 6. zadatak napravi po želji, riješi po želji, a mi imamo još nešto. Dakle, ovo prepiši u svoju geometrijsku bilježnicu, rukopisnim pismom naslov, nacrtaj krug, najprije središte, pa kružnicu, osjenčaj krug, polumjer i da znaš da ponovimo da krugu pripada sve što se nalazi unutar kruga do kružnice, pa i kružnica. I za kraj, izvrsno, procijeni svoje znanje. Razumijem i objašnjavam razliku između kružnice i kruga. I za danas smo gotovi. Nadam se da ti je bilo ovo korisno. Do sutra, doviđenja!